Somos Spillovers. Moram naučiti šutiti jednom za svagda, inače ću poludjeti, poludjeti! Ovo je nevjerojatno, koji puta je... Ma što... Kuda si krenula, dušo? Ide malo van. Ne, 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 ne ideš nikuda, dođi ovdje, čekaj malo, čekaj malo! Ma, Violeta, molim te! Ne svađaj se s ocem, malena moja. On ti išao tražiti jer te voli, jer si još uvijek njegova djevojčica, mislim. Ja nisam mala djevojčica. Ja ne razumijem. Nije mi jasno kako... kako je znao? Ti si mu rekla. To si bila ti. Ti si mu rekla da sam otišla potražiti Tomasa. Izdala si me, Olga. Ali, ona se isto zove Olga. Čekaj, ne shvaćam. Isto se zove kao i... Kakva majka, takva kće. Čekajte, stanite. Molim... Tomas, ovo je sve nesporazum. Daj da objasnim... Miči se od moje curice. Već imam dovoljno problema sa gospodinom Hermanom. Mislim da gospodin Herman ima problema s cijelim svijetom. Samo zašto mu dopuštate da tako razgovara s njom? Tomas, Herman je... Stani malo, sad ću ti nešto reći. Da te gospodin Herman vidio na svoje oči u njezinoj sobi kao ja, poludio bi, vjeruj mi, ne bi bilo dobro. Ne pretjeruj, sve ću objasniti. Moramo krenuti. Tomas, htjela sam reći da sam... Ti si samo djevojčica, to si ti. Ako nemaš ništa protiv, vodim ovu curicu doma.